Kalinić, Ibričić i probao je gurnuti tu loptu do Drage Gabrića, nije prošlo, a onda Kalinić u kaznenom prostoru i evo pogotka za Hajduk. Kalinić je čeprkao i na kraju iščupao tu loptu i donio pogodak za 1:0 Splićana. Nekoliko sada nesigurnih intervencija, vidjet ćemo još jednom tu akciju. Nije uspio loptu izbiti Lovren, blokirao je to Kalinić i onda čini mi se onako etovski špicom, vrlo vjerojatno otkriće nam to ovaj kut i špicom šalje tu loptu u mrežu Kalinić za 1:0 Hajduka. Sada Gabrić. Ubačaj Gabrića i 2:0 vodi Hajduk. Mladen Bartolović. Sada se stvari okreću na glavu ovdje u Splitu. Bartolović donosi pogodak za 2:0. Ono što Hajduk nije uspio napraviti u prvih 45 minuta, sada u 2 minute nastavka Hajduk dolazi do goleme prednosti, do 2:0 i sasvim otvara pitanje pobjednika Hrvatskog nogometnog kupa. Odličan ubačaj je bio Drage Gabrića. Na drugoj strani ostavljen sam, zaboravljen Bartolović koji posprema to za 2:0 Splićana. Barbarić. Bartolović, strelac drugog pogotka za Hajduk. Dobra lopta za Kalinića. Kalinić pred vratima i 3:0 Hajduk. 3:0 Hajduk. Sada raspad Dinama u nastavku utakmice. Hajduk je stigao 3 pogotka prednosti Dinama iz Zagreba. Drugi pogodak Kalinića, fantastičan ubačaj Bartolovića, još ljepše primanje Kalinića i sada je sve na početku. Pogledajmo još jednom, dobro je ušao Kalinić. Puno sam hvalio Barbarića u prvom dijelu utakmice, sada je zakasnio, bio je daleko od najboljeg i najopasnijeg igrača Hajduka koji nemilosrdno sada trese mrežu Butine i sve je izjednačeno. U Zagrebu 3:0 za Dinamo, u Splitu 3:0 za Hajduk. Hrgović je promašio. Ostaje 4:3 za Dinamo. Andrić i Butina brani! Kup ide u Zagreb. Tomislav Butina je junak Dinamove momčadi. Ostao je tamo kapetan Hajduka u suzama u kaznenom prostoru. Ostali su Hajdukovci ovdje na sredini terena, popadali, napravili su čudo, izjednačili rezultat iz Zagreba, svladali Dinamo 3:0, ali u ruletu nisu uspjeli napraviti još taj posljednji korak. Tomislav Butina donosi kup Dinamu 10. put. Dinamo je osvajač Hrvatskog nogometnog kupa.